Bosna i Hercegovina je već duži period zemlja tranzicije, ali i zemlja u kojoj se odvija trgovina ljudima. Primjetno je da se u više od polovine slučajeva trgovine ljudima pojavljuju djeca. U cilju prevencije i razmjene iskustava u Bijeljini je održana debata pod nazivom Zajedno u borbi protiv trgovine djecom. Prekinimo lanac trgovine, djeca nisu roba. U posljednje dvije godine u Bosni i Hercegovini trgovina djecom je u porastu, jer djeca čine ogromnu većinu identifikovanih potencijalnih žrtava trgovine ljudima. Nažalost, veliki broj ovakvih slučajeva ostaje neotkriven. Najviše se eksploatišu u svrhu prosjačenja, nažalost veliki je broj slučajeva prinudnih maloljetničkih brakova. Ona djeca koja su najviše u riziku kada je u pitanju trgovina djecom jesu svakako romska djeca, zatim djeca migranti, pogotovo djeca migranti bez roditeljske pratnje i uopšteno sva djeca koja se nalaze dakle, u stanju socijalne potrebe, koja su socijalno izolovana na bilo koji način. Stoga je vrlo bitno da se cijelo društvo uključi kada je u pitanju prevencija, velika je uloga obrazovnih ustanova zbog toga što se svi ti rizici za trgovinu djecom smanjuju ukoliko su djeca redovno u obrazovnom sistemu. Cilj ovakvih javnih debata je upoznati učesnike sa rizicima s kojima se suočavaju djeca, naročito iz ranjivih i marginalizovanih grupa, oblicima iskorištavanja djece i metodama za privlačenje djece, kako prepoznati djecu žrtve trgovine, kako reagovati i postupati, kako djecu zaštititi. Nije samo problem Bijeljine, to je problem svih drugih gradova i inače trgovina djecom i trgovina ljudima je jedan globalni problem koji se jako teško rješava i u drugim razvijenim zemljama. Institucije zaista rade sve što je u njihovoj moći, međutim da negdje taj ukupan institucionalni odgovor nije adekvatan jer ne postoji ta neka održiva i dugoročna rješenja za djecu koja se sklone sa ulice. Tako da njihovim smještanjem u domove ili u sigurne kuće taj problem bude kratkotrajno riješen, međutim oni u najvećem broju slučajeva ponovo budu vraćeni u svoje primarne porodice gdje ponovo budu stavljeni u lance trgovine ljudima, najčešće prosjačenje ili prinudni rad ili kada su u pitanju djevojčice, to su vrlo često ugovoreni maloljetnički brakovi. Javnu debatu organizovala je Fondacija Lara iz Bijeljine u okviru istoimene kampanje koji u toku avgusta realizuje Udruženje građana budućnost iz Modriče u saradnji sa članicama Mreže, Ring i Snažni glas za djecu Bosne i Hercegovine u vidu javnih događaja u 11 gradova Bosne i Hercegovine, a koju su podržali Evropska unija i Savjet Evrope kroz svoj zajednički program.